Dobar dan, dragi moji učenici 7. B razreda. Kao i obično, ponedjeljak uvijek započinjemo s nekakvim tekstom iz čitanke ili medijskom kulturom. Danas je na redu tekst Bernarda Jana Potraži me ispod duge. Da bismo uopće razumjeli ovaj tekst, najprije ćemo se podsjetiti šta je to duga. Prvo ću naravno dati definiciju znanstvenu, znači onu koju možemo pronaći u našim enciklopedijama, na Wikipediji ili bilo kojoj stručnoj stranici, a da potražimo pojam duga. Duga je česta pojava u zemljinoj atmosferi u obliku jednog ili više obojenih lukova. Međutim, nas ne zanima ta znanstvena nekakva definicija duge, više nas zanima ona književna, ono preneseno značenje što znate da duga sigurno ima. Pa vam postavljam jedno hipotetsko pitanje na koje za sad ne morate odgovoriti u pisanom obliku u vašu bilježnicu, nego pokušajte zamisliti što vama simbolizira duga. Znate li možda neku legendu vezanu za to što nas čeka na kraju duge? Ili što se dogodi ako netko uspije prijeći ispod duge? Vidite, nije to samo pitanje koje ja vama postavljam na ovom satu, nego općenito duga je jedna fascinantna pojava, uglavnom svi ljudi je jako vole i gledaju i zamišljaju kako bi bilo da uspiju prijeći ispod ovog fantastičnog šarenog luka. Mnogi narodi, mnoge legende. Ja ću vam danas na ovom satu samo dati neke od legendi što se dogodi ili što duga predstavlja pojedinim narodima. Najpoznatija legenda je ona iz Irske. Irske legende, one vam stalno govore nekakvim milenjacima koji skrivaju ćupove sa zlatom na kraju duge i ako imate sreću i uspijete naći gdje duga završava, onda će vas čekati ovaj simpatičan milenjak s jednim ćupom ili kotlom punog zlata, što znači da Irci vjeruju da na kraju duge nas čeka bogatstvo. Hrvatska ima jednu sasvim drugačiju priču o dugi. Naše vjerovanje glasi da će djevojčica koja protrči kroz dugu zadobiti oblik dječaka ili da će se osobi koja to učini ostvariti najveća želja. Prisjetimo se naše priče o srni koja je nažalost tragično završila zato što je vjerovala u ovu priču da djevojčica može promijeniti svoj spol ako uspije proći ispod duge, protrčati. Ona je nažalost smrtno stradala utopivši se u jezeru. A da bi nam se želja mogla ostvariti, nekako svi to mi potajice mislimo, ali ispod duge ne možeš nikada proći jer je ona takva pojava koja se na neki način uvijek udaljava od nas. Indijanci, i oni su imali priču o dugi. Za njih duga predstavlja stazu duša. Evo pogledajte jednu sličicu koja se zove vatrena duga, znači u obliku vatre, plamena, ali ti oblaci raspršuju se i imamo dugine znakove, dugine boje, ne baš sve, ali vidite da je neki spektar prisutan. I zato ćemo reći da Indijanci su stvarno znali što znači duga i što bi to bilo ako ti uspiješ proći tom stazom duša, znači da si uspio doći na neki drugi svijet i to kao da si ušao u naš raj. Priča koja je vezana za to da duga spaja nebo i zemlju, odnosno stanovnike neba sa stanovnicima zemlje. To su vam bili Vikinzi. Njihova jedna od najpoznatijih legendi je nordijska, koja predstavlja plamteći most. Znači duga je za njih jedan plamteći most koji spaja zemlju i nebo i njime se bogovi spuštaju među nas smrtnike i ponovno se vraćaju u svoje odaje. Ako ste gledali Tora,
onda znate da oni imaju specifično razmišljanje o dugi i o tome što zapravo njihovi bogovi mogu učiniti na zemlji i što naši smrtnici, znači mi ljudi, možemo napraviti da bi se zaštitili od takvog utjecaja. Današnja tema, odnosno današnji sat, zove se Potražimo ispod duge. Čitat ćemo na stranici 142. i 143. ulomak istoimenog romana. Ja znam da su neki učenici ovo pročitali i da znaju o čemu je riječ, ali vi koji niste, možda vas potakne ulomak da pročitate. Ovdje je duga nešto sasvim drugo. Niti je most kojim silaze bogovi, niti je nekakav portal gdje se može promijeniti spol, ispuniti želje ili nas čeka čup zlata, ali da biste znali što je duga u ovom tekstu, trebali biste pročitati cijeli roman. Otvorite stranicu 142. i 143. Pročitat ćemo ulomak. Potraži me ispod duge. Tuljan Jon i njegov mlađi brat Deni sa svojim roditeljima i cijelim jatom putuju na sjever prema Grenlandu. Razigrani tuljani često zaostaju za jatom i skreću s puta nepoznate, zabranjene dijelove oceana. U jednom trenutku svog putovanja nađu se sami i izgubljeni u velikoj naftnoj mrlji. Probudivši se, Jon je ostao skamenjen. Ne samo zbog straha, što ga je u srcu presjekao kad pokraj sebe nije našao Denija, već i zbog okoliša u kojem se zatekao. Raštrkane ledene sante umorno su plivale morem. Nebo je bilo vedro i čisto, poput najiskrenijeg osmijeha, samo što je umjesto osmijeha na njemu stajalo sunce, a crna mrlja posve je nestala. Nigdje nije bilo traga. Ostala je tek pokoja crna mrlja na rubu sante i onovo krzno koje je još dobrim dijelom bilo prekriveno masnom tvari. No i on baš i nije imao previše vremena diviti se i radovati novonastalom prizoru, jer spoznaje da je sam i da Denija nigdje nema, sve više ga je strašila. Nelagoda izazvana tišinom, što ga je okruživala, pretvarala se u sve veću paniku. Deni, gdje si? Gdje si? Pokaži se, vapio je u sebi, dok je oslabljen i nemoćan puzao s jednog kraja sante na drugu. Stao na samom rubu i zagledao se u more. Drhtavi lavež odbio se u posve mirnu površinu i izgubio se u visinama. Suze su se nakupile u crnim očima, gaseći u njima svjetlo života, slabašno svjetlo koje da je još jedva gorjelo, kao da je tinjalo. Gotovo se strovalio u more od pretrpljena straha, ali i od iznenadne sreće, kad je Deni izronio pred njim i dobacio mu ulovljenu ribu. Cijeli mu se svijet od radosti okrenuo. Onaj tračak svjetlosti pretvorio se u živi bljesak, a od uzbuđenja nije mogao ispustiti lavež sreće kojim je htio pozdraviti svojega brata. Grlo mu se stegnulo. Jone, da znaš koliko ovdje ima ribe, oduševljeno Deni, bezbrojna jata. Opet je zaronio i ubrzo se pojavio s još jednom ribom koju je izbacio pred zbunjenog i smetenog Jona. Zašto ne jedeš? Zatresao je glavom i zagledao se u njega. Kušaj, dobre su. Nesigurno će Jona, ti nećeš jesti. Ma ne brini se ti za mene. Ja sam se već dosita najeo dok si ti spavao. Iskreveljio se i pred njim perajama, zadovoljno pljesnuo po punom trbuhu. Sad mi je još ostalo tebe nahraniti, pa čim se malo oporaviš, idemo u potragu za našima. Dogovoreno? Dogovoreno, stidljivo potvrdi Jon i prihvati se jela. Ribe su se gomilale pred Jonom brže nego što ih je uspijevao pojesti. Deni, lakše malo, ne mogu više. Evo, još samo ovu, odgovorio bi mu Deni i nestao pod vodom. A onda opet isto. Deni, zaista više ne mogu, raspuknut ću se. Ovo je posljednja, obećavam ti. Ali ja, posljednja, odlučnim će glasom Deni, pa blaže nastavi. Za mog malog bracu. O, Deni, bespomoćno je vzdahnuo i on. Zaronio je duboko. Dublje nego prošli put. Još dublje.
Svjetlost je bivala sve slabija, a on je i dalje ponirao. More svjetlucavih planktona i svakojakih bića plutalo je oko njega. Zastao je i pogledao iz dubine prema površini vode, kroz koju je prodirala svjetlost, nečujno se spuštajući i kapajući prema njemu, osvjetljujući vodenu masu iznad njega i razotkrivajući najmanji znak života u tom dijeliću mora. Poput naglog naleta hladnog sjevernjaka strelovito se zaletio ugledavši plijen. Za moga malog bracu, te doslovce, izletjevši iz vode, bacio ga prema Jonu. Pogledaj one kakva je. Strmoglavio se natrag u vodu tako nespretno, da je cijelim tijelom tresnuo njezinu površinu i izgubivši zrak potonuo. Ošamućen i nastojeći se sabrati, uspio je nekako izroniti. No bilo je kasno. Velika bijela medvjedica izgladnjelo je komadala nepokretno Jonovo tijelo. Jone, Jone! Ali Jon ga više nije čuo. Bježi, Jone, bježi prema Dugi! Okretao se potreseno oko sebe, no Duge nije bilo. Prema Dugi, Jone! Zagrcnuo se u suzama i moru koje je razvodnjavalo Jonovu krv. Zaronio je, daleko od sadašnjosti, od prizora koji će ga do kraja života proganjati, daleko od stvarnosti, put dalekog svijeta, u čiju će se utrobu skloniti, dok bol ne mine ili barem ne otupi. Gdje tama i spokoj prkose životu i svjetlosti, gdje sve mrtvo ili se barem čini mrtvo, gdje sjećanja blijede i pretvaraju se u zaborav. Dublje, što dublje, u nepostojanje. Žalio je za Jonom, svjestan da snosi krivnju za njegovu smrt. Da nije bilo toliko pun sebe i da nije išao loviti onu kobnu ribu, i on bi bio živ. Njegov mali brat bio bi sada uz njega i oni bi nastavljali put prema sjeveru zajedno s jatom, koje već dobrano otplivalo ispred njih. No, oni bi ga već nekako sustigli. Nije bilo prvi put da toliko zaostanu. I bili bi opet s majkom, divili bi se jednostavnosti Denijeva oca u ulozi poglavara. I sve bi bilo kako je trebalo biti. I sve bi bilo dobro. Oni bi rasli i sazrijevali jedan uz drugoga. Na obalama podno klisura, uz gromko kliktanje ptica iznad njihovih glava. U zemlji njihovih otaca, u kojoj sunce tako rijetko i lijeno zalazi. Da, sve bi bilo u redu. Pročitali smo dakle ulomak iz ovog romana. Vidite da sam ulomak nije nešto lijep, da nema lijep sadržaj, niti lijep završetak. Kad je medvjedica pojela, odnosno počela jesti Jona, Deni ju zviknuo, idi, kreni prema Dugi. E sad, mene zanima što vi mislite, što Deni očekuje da će se dogoditi ako on prođe ispod Duge ili ako uspije njegov brat proći ispod Duge. Razmislite i napišite odgovor na ovo pitanje. Dakle, sad ćete imati 6 zadataka u kojima ćete morati uz moje upute raditi na tekstu. Sve što vas pitam možete pronaći u tekstu, možete vidjeti, dokazati svoju tvrdnju određenim rečenicama. Osim ovoga, ovo je vaše mišljenje i jako me zanima što vi očekujete da će se Deniju dogoditi. Zadatak broj 2. Također ga prepišite u bilježnicu i odgovorite na njega. Što autor želi naglasiti predstavljajući tuljane kao ljude? Znači, tuljani razmišljaju, osjećaju, boje se, tuguju. Koje je to stilsko sredstvo? I zašto ga pisac ovdje upotrebljava? Nakon što riješite ovaj zadatak, ako sad i ne stignete, završit ćete ga za domaću zadaću, a sad ćemo zajedno pogledati zadatak broj 3. Treći zadatak, citira iz teksta 3 rečenice
u kojima se vidi da Deni brine za Jona. Napiši u kojoj pripovjednoj tehnici su napisane te 3 rečenice. Znači, vaš je zadatak da još jednom skenirate ovaj naš tekst koji smo čitali, ovaj naš ulomak, i probate naći na koji način se Deni brine za Jona. Šta on njemu radi da bi on uspio ozdraviti i oporaviti se. To su vam kratke rečenice, a pripovjedne tehnike, samo da ponovim, pripovjedanje, opisivanje i razgovor. Dakle, jedna od ovih 3 je upravo ta u kojoj vidimo brigu Denija za brata. Pa prepišite i napišite koja je. Zadatak 4 je sličan. Sad ćete pronaći rečenice u kojima vidimo gdje se radnja ovog ulomka događa. Znači, prepišite 2 i odredite koju je sad pripovjednu tehniku pisac koristio. Kad imamo mjesto radnje, obično je to negdje na početku, znači to je onaj dio teksta gdje Jon promatra mjesto gdje se je zatekao. Nađite takve 2 ili 3 rečenice, prepišite ih i sa strane napišite koja je pripovjedna tehnika korištena da bi nam pisac dočarao mjesto radnje. Pogađate da je zadatak 5 također vezan za 3. pripovjednu tehniku, a spomenjali smo koji su. Tu ćete na kraju ulomka pročitati još jednom kako Deni zamišlja budućnost. Prepiši 2-3 rečenice u kojima se vidi kako bi ta budućnost trebala izgledati da se nije dogodila Jonova smrt. Napišite koju je sad pripovjednu tehniku autor koristio da bi nam dočarao to nekakvo zamišljanje budućnosti koje je zapravo više nemoguće. I zadatak 6. Ovo je jedan istraživački zadatak. Lijepo vas molim da malo potražite, pronjuškate po internetu, istražite i napišete još nekoliko životinja koje mogu opstati samo u čistom moru, a njihove živote ugrožavamo mi ljudi i smeće koje bacujemo u taj predivan ekosustav. Jedna životinja od takvih je tuljan. Znam da je jako žalosno, ali ova knjiga ne završava sretno. Dakle, za tužan kraj Denija i Jona ipak su krivi ljudi, a ne priroda. Vi ćete, nakon što napišete još nekoliko takvih životinja morskih, napisati zadaću i rok vam je za predaju sutra 23 sata. Hvala na pozornosti. Doviđenja.